građani koji su se smatrali oštećenima ili koji su mogli danas sutra na razni način biti oštećeni su kao instituciju koju su se mogli obratiti za zaštitu svojih prava, mogli su se obratiti jednom tijelu koje je zvano Colloquium Civitatis i koje je imalo pravo one koji bi nanijeli štetu jednostavno izopćiti iz društva, i to kako u onom političkom pogledu, tako i u svjetovnom, tako i u duhovnom, jer je takvim prijestupnicima bila zabranjena i dodjela svih sakramenata. Slični su razlozi i na sličnoj je bazi bila i utemeljena i jedno drugo takvo prisegnuto društvo, poznato pod nazivom Kompanija Genoveze, koja je bila osnovana 1099. potom obnavljana 1102. i 1106. godine, a koju su učinili i o kojoj su u biti dogovorili predstavnici tih najutjecajnijih pomorskih obitelji Genove i čiji je jamac trebao biti lokalni nadbiskup. Upravo iz tog razloga koji je doveo do stvaranja tih prvih prisegnutih društava je ležao i razlog pojave konzulata. Konzulat, najstariji spomen konzulata, institucije konzulata su također s prijeloma 11. na 12. stoljeće. Iz Genove 1099. godine se prvi put spominju konzuli u Astiju 93., Milanu 97., Bolonji 1123. Ono što odmah u startu treba napomenuti je to da ta promjena na sustav, na instituciju konzulata, koja je bila najopipljiviji znak te institucionalne promjene u gradu, najopipljiviji znak rođenja komune kao autonomne političke zajednice, do te promjene nije došlo naglo i konzulat se isprva u tom razdoblju dok se nije učvrstio, u biti vlast je konzulima bila povjeravano s vremena na vrijeme u onim kriznim trenucima kada su postojeće gradske vlasti, kada su postojeće obitelji koje su obnašale vlast u gradu procijenile kako bi za smirivanje tih lokalnih tenzija bilo dobro formirati jednu takvu instituciju i povjeriti joj vršenje vlasti. Konzulat je bio kolegijalno tijelo, činile su ga različito od grada do grada, od dvije osobe kao što je bilo u antičkom Rimu, pa čak do 24 osobe. Konzuli su bili birani iz redova najutjecajnijih gradskih obitelji. Njihova služba je bila vremenski ograničena, isprva također različito od grada do grada, kasnije će se to fiksirati na razdoblje od godine dana. Njihove glavne dužnosti u izvorima se izrijekom ne navode, no nije teško pretpostaviti da se radilo o tome da su oni predstavljali grad prema van, primali strana izaslanstva, sklapali ugovore sa drugim političkim cjelinama, da su provodili u život odluke koje je donosilo gradsko vijeće, da se brinuli o održavanju reda u gradu, o nadgledanju javnih radova, prije svega o čuvanju gradskih zidina, da su imali pravosudne ovlasti i da su bili vojni zapovjednici u slučaju rata. Kakvi su bili modaliteti izbora konzula, također nije moguće sa sigurnošću ustvrditi. Opravdano je pretpostaviti prema mišljenju talijanskih povjesničara kako su nove konzule predlagali oni konzuli koji su bili na odlasku, predlagali su ih gradskoj skupštini koja bi onda izglasala povjerenje ili nepovjerenje, pred kojom bi konzuli polagali prisegu, breve consulum, a
gradska skupština, odnosno članovi gradske skupštine, su također sa svoje strane polagali prisegu samome konzulu. Osim konzula koji se nalazio, dakle, na vrhu te piramide vlasti, već tijekom prve polovice 11. stoljeća se pojavljuju i specijalizirane magistrature na nižim nivoima vlasti, od kancelara koji su nadgledali rad notara, preko blagajnika koji su se brinuli o gradskoj blagajni, do institucija konzula pravde, konzule sede placito, čija je dužnost bila objava pojedinih sudskih odluka. Napomenut ću samo, kad je riječ o konzulima, da je obično u svakom gradu bilo nekih 20 do 30 obitelji koji su davali svoje članove za tu gradsku magistraturu. Upravo u to vrijeme kada se rađa konzulat, dolazi do još jedne institucionalne preobrazbe u talijanskim gradovima, a to je da nestaje onog gradske skupštine kao skupštine svih slobodnih stanovnika grada, da se ta skupština, koja više nije bila laka za njome upravljati, koja je postala prevelika, zamjenjuju je dva vijeća, veliko i malo vijeće, koje se u raznim gradovima imalo drukčije nazive, no čija je osnovna podjela vlasti, kao što znate i sami, bila i ta da je velikom vijeću pripadala zakonodavna, a malome vijeću izvršna vlast. Kako je izgledalo, kako je bilo formirano to vijeće, u sačuvanim izvorima može se vidjeti na primjeru grada Pize, u kojem je veliko vijeće bilo formirano 1164. godine i sačinjavao ga je jedan, imao jednu fiksnu kvotu koju je davao određen broj senatora, odnosno predstavnika najutjecajnijih gradskih obitelji, koji je bio stalan, i jedan dio, drugi dio koji je bio biran, a činila su ga 24 izabrana člana, po 6 članova iz svake od četiriju četvrti grada Pize. Ovu pojavu komuna i tu njihovu osobitost u izvorima je po prvi puta opisao frajzinški biskup Poton prilikom pohoda njegovog nećaka, cara Fridrika I. Barbarose, u Italiju 1157. godine, koji je zapisao da stanovnici te regije, dakle Italije, slobodu vole u tolikoj mjeri da se ne bili se izvukli od despotske vlasti, više vole podvrći upravi konzula negoli pravorijeku gospodara. Cijela je regija čvrsto podijeljena između pojedinih gradova koji su prisilili na poslušnost sve stanovnike dijeceze do te mjere da bi teško bilo naći u tako velikom kraju nekog plemića ili velikaša koji se ne bi pokoravao odlukama svog grada itd. Dakle, najstariji zapis, najstarije svjedočanstvo koje ističe kakva je bila osobitost tih novorođenih talijanskih komuna. Do nove institucionalne promjene u razvitku talijanskih komuna došlo je već tijekom zadnje četvrtine 12. stoljeća, kada instituciju konzula zamjenjuje institucija potestata. Razlog zašto je došlo do te promjene leži jednostavno u činjenici što konzuli u tom jednom dinamičnom životu sve kompleksnijih gradskih društva nisu više mogli ispunjavati onu zadaću koja im je bila povjerena, odnosno održati političku stabilnost gradova
što je ujedno podrazumijevalo naravno i njihovu gospodarsku stabilnost, obzirom da su, kao što sam spomenuo, konzuli bili birani iz redova samih gradskih obitelji, naravno da je dolazilo do sukoba interesa i onda su se dosjetili kako bi umjesto toga bilo možda bolje, prihvatljivije i učinkovitije da se umjesto domaćih ljudi pozove nekog stranca koji bi bio nepristran i koji bi kao takav mogao lakše rješavati te unutargradske sporove. Zadaća potestata je bila u biti ista kao što su bile i zadaće konzula, pa ih neću ponavljati, a slično kao i u slučajevima uvođenja konzulata, tako je i ta uvođenja funkcije potestata trajala kroz jedno određeno vremensko razdoblje, ta promjena nije bila nagla, pa u gradovima širom Italije, ovog sjevernog i srednjeg dijela, možemo vidjeti, pratiti u izvorima kroz koje se razdoblje smjenjivala ta funkcija konzula sa funkcijom potestata. U Genovi se tako taj dualizam trajao gotovo 30 desetljeća, od 1190. do 1217. U Milanu od 1186. do 1206. U Breši od 1182. do 1228. Uglavnom vidite o kojem je razdoblju riječ. Napomenuo bih, kada je o potestatima riječ, da iako je do polaganog istiskivanja i zamjene institucije potestata došlo već sredinom 13. stoljeća, da je u mnogim mjestima institucija potestata preživjela to razdoblje i u nekim slučajevima ćemo ih naći čak sve do sredine 14. stoljeća i pretpostavlja se da je kroz ovo razdoblje od otprilike 150-200 godina što se potestati javljaju, procjene su da je funkciju potestata u talijanskim gradovima obavljalo otprilike između 8 do 10 tisuća ljudi. Rekao sam da ću spomenuti koji su bili razlozi afirmacije vlasti potestata. Razlozi su bili, kao što sam rekao, slični onim razlozima koji su doveli do pojave konzulata, a možemo ih iščitati iz suvremenih izvora. Jedan od takvih primjera nude nam i Genoveški anali, službena kronika grada Genove, koja za godinu 1180. navodi kako su se građanske nesloge i odvratne urote i podjele pojavile u gradu. Prema ovom istom izvoru, upravo kako bi se te podjele suzbile, gradski su eksperti zajedno sa članovima velikog vijeća i odlučili da se u grad pozove strani potestat. Kada je o samim razlozima riječ, bilo je, te razloge možemo podijeliti u dvije grupe, unutarnje i vanjske razloge. Unutarnji razlog koji je narušio tu relativnu stabilnost političkog života komune, bilo je povećanje broja gradske milicije, vitezova, onih koji su obnašali prije svega vojnu službu, jer je gospodarski rast gradova omogućavao većem broju obitelji da održava ratnog konja i da si priskrbi vojnu opremu, što nije bilo maleni izdatak. I istovremeno dolazilo je do imigracije ruralnih pripadnika te ruralnog viteškog sloja u grad. Dolazilo je do porasta, do ekspanzije članova gradske milicije. Tu ekspanziju nije pratio i nisu pratili postojeći gradski resursi i onda je naravno i na ekonomskom planu, ali isto tako i na političkom planu između njih dolazilo do sukoba. Jedan od elemenata
koji je uzrokovao i potaknuo te sukobe, bilo je završetak, okončanje sukoba komuna s carem Fridrikom I. Barbarosom. Šema je uvijek bila ista: kada bi se talijanski gradovi riješili vanjske opasnosti, onda bi počinjale ili borbe između komuna, susjednih komuna, ili borbe unutar samoga grada.